U Splitsko-dalmatinskoj županiji 60 novozaraženih. Započela rekonstrukcija raskrižja širine, drugog najopterećenijeg raskrižja u Hrvatskoj. Od Salone do Visa slijede novi kulturno-baštinski projekti. Planira se povezivanje Brača i Šolte prvim podmorskim tunelom. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Hrvatska bilježe 1831 novi slučaj zaraze koronavirusom. U Splitsko-dalmatinskoj županiji danas je 60 novo oboljelih osoba. Na bolničkom liječenju nalazi se 245 COVID-pozitivnih osoba u KBC-u Split, dok se 42 osobe nalaze na respiratorima. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminule su 3 osobe. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković je nakon današnjeg posjeta Zadru stigao i do Solina, gdje je sudjelovao na uvođenju izvođača u posao na projektu rekonstrukcije raskrižja širina. Nakon posjete Zadarskoj županiji, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković zaputio se u Splitsko-dalmatinsku županiju, gdje je sudjelovao na uvođenju izvođača u posao na projektu rekonstrukcije raskrižja širina u Solinu. Naravno, nakon realizacije istočne rampe koja je napravljena, zapadne rampe koje ćemo kasnije isto tako pogledati koje je u izvođenju, danas je uvođenje u posao i na ovom dijelu širine, projektu koji je vrijedan oko 140 milijuna kuna bez PDV-a i koji je naravno danas, nakon što je dobio građevnu dozvolu, prošle godine je potpisan ugovor, danas je uvođenje u posao i to će tad, s tim projektom će zapravo u tri koraka završiti bitno prometno rješavanje i smanjenje gužvi koji su bile prisutne ovdje na ulasku u grad Split na ovom raskrižu koje je po frekvenciji jedno od najprometnijih u cijeloj Republici Hrvatskoj. 2022. godina bit će godina bagera u našoj županiji, kako kroz aglomeracije, tako kroz prometnu infrastrukturu, istaknuo je župan. Drago mi je da već u siječnju mjesecu se kreće intenzivno s aktivnostima, prije svega sa ovim projektom vrijednim 137 milijuna kuna plus PDV, projektom koji je drugi po frekventnosti prometnoj u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ovim projektom će biti ovo raskrižje rasterećeno, a projektom na istočnoj strani grada Splita u Stobreču i to prvo najfrekventnije raskrižje u Republici Hrvatskoj će biti rasterećeno. S druge strane, ovaj projekt je pretpostavka za još jedan ulaz u grad Split. Naime, čuli ste od poštovanog gospodina ministra da prometnicom od čvora Vučevica preko tunela Kozjak do D8 ovo će biti točka koja će olakšati promet za grad Split. Dakle, sve što prometuje iz pravca Kaštela, Trogira, preko tunela Kozjak doći će na taj nadvožnjak, preći će preko sada već pri kraju zapadne rampe i direktno ste u samom centru Splita što se tiče ovog sjevernog i zapadnog dijela aglomeracije koja pripada gradu Splitu. Rok za realizaciju projekta iznosi 2 godine. Iako je izvođač danas službeno uveden u posao, radovi na rekonstrukciji širine zbog arheoloških radova započet će tek za mjesec dana. Ono što želim naglasiti je da je, i što je malo prije bilo pitanje, znači vrijednost radova je 137 milijuna kuna, rok za završetak radova je 2 godine i time ćemo zapravo završiti, nakon što ćemo završiti zapadnu rampu i raskrižje Stobreč, zahvate na postojećoj mreži cesta na širem području grada Splita i značajno povećati propusnu moć na ovom području i nastavno sa svim ovim novim projektima koje planiramo, mislimo da će nakon ovoga Split biti kvalitetno prometno riješen. Sve ove nove projekte koje je župan naglasio. Želim samo još jedanput istaknuti da danas smo uveli izvođača u posao, međutim fizički radovi će krenuti negdje za mjesec dana, s obzirom da se ovdje odvijaju arheološki radovi, a izvođač radova, grupa DIV, će od danas pa nadalje počinje teći rok za završetak projekta i oni počinju sa pripremom izvedbene dokumentacije i radioničkih nacrta za čeličnu konstrukciju. Svi radovi će se odvijati na način da neće ometati postojeći promet. Nadvožnjak je dug 506 metara,
Cijeli zahvat je na duljine oko 1 km. Osim tog nadvožnjaka rekonstruiraće se i dva mosta, stari i novi Jadro. Visina će se uklopiti sa postojećim objektima na trasi. Dakle, to je otprilike su neke tehničke karakteristike. Radovi, što je najvažnije, svi radovi ovog ljeta će se odvijati i neće smetati postojeći promet. Tek sljedeće godine ćemo imati određene privremene regulacije prometa koje ćemo dogovoriti i sa gradom Solinom i sa županijom vezano za da bi se što prihvatljivije za ljude, za sudionike u prometu odvijao taj promet, kao što smo napravili i na zapadnoj rampi gdje zapravo smo u suradnji sa lokalnom samoupravom, mislim, vrlo kvalitetno riješili privremenu regulaciju prometa. Zadovoljstvo nije krio ni solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević. Najprije želim izraziti zadovoljstvo što nakon dugo godina, pa rekao bih čak i desetljeća čekanja, konačno se s mrtve točke pokreću veliki prometni infrastrukturni projekti ovdje na širem splitskom području, uključujući i ovo raskrižje širina. Kao što smo čuli, to je raskrižje drugo u Hrvatskoj po opterećenosti prometa i opterećenosti po broju automobila i sasvim sigurno to će dati jednu novu prometnu dimenziju ne samo gradu Solinu, nego ovo cirom širem području, prije svega Splitu kao najvećem urbanom središtu ovdje. Međutim, isto tako moram istaknuti za sve te velike promete i infrastrukturne projekte, jedna od prioritetnijih stvari što se tiče grada Solina je to izgradnja ove pristupne rampe pored Salona Mola prema za naše naselja Mravinice, Kućine i Priko Vode. Nisam zadovoljan dinamikom realizacije s obzirom na činjenicu da smo već evo prije godinu dana da je izabran izvođač radova. Sad sam razgovarao i sa direktorom Hrvatskih cesta i doista očekujem da u vrlo skorom roku u interesu svih naših građana krenu radovi i da se to konačno napravi. Ovo raskrižje već dugi niz godina zahtjeva temeljitu rekonstrukciju, a posebno zbog toga što predstavlja drugo najprometnije križanje u cijeloj Hrvatskoj. I još malo o ministrima. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban održao je radni sastanak s ministricom kulture i medija Ninom Obuljen-Koržinek na temu aktualnih kulturnih projekata na području Splitsko-dalmatinske županije. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban održao je radni sastanak s ministricom kulture i medija Ninom Obuljen-Koržinek. Tema sastanka, Salona i njezino pozicioniranje unutar novog operativnog programa, no i ostali projekti poput obnove muzeja na Visu, odnosno izgradnja novog, projektna dokumentacija za pustinju Blaca na otoku Braču. Imali smo više tema za razgovor. Tema za razgovor su uglavnom vezane za kulturnu baštinu na području Splitsko-dalmatinske županije. Prva i nezaobilazna tema je uvijek, bar kad sam ja u pitanju, Salona i njeno pozicioniranje unutar novog operativnog programa. Drugo je Crvljevica, vodeći računa o našoj Dalmatinskoj zagori, lokacija Steci u Cisti Provo. Dogovorili smo da ćemo odraditi što brže, vjerojatno već idući tjedan, sastanak sa Hrvatskim cestama i sa resornim ministarstvom Hrvatskih cesta, s ministarstvom kulture, općina Cista Provo i Splitsko-dalmatinska županija. Naime, po već izrađenoj projektnoj dokumentaciji potrebno je izmjestiti jedan dio državne ceste kako bi lokalitet se mogao definirati samostalno kao lokalitet, a da ga ne presjeca prometnica. Izvijestili smo ministricu kako smo pripremili projektnu dokumentaciju za pustinju Blaca na otoku Braču i kako smo pripremljeni za muzej kulturne baštine na otoku Hvaru, spremni u kandidiranje. Ministra nas je izvijestila da zbog opravdanih razloga, a to je nažalost potres u Zagrebu koji vrvi kulturnom baštinom i potres na Banovini, iziskuje jako puno financijskih sredstava iz resornog ministarstva kulture i da ćemo vjerojatno za ovaj segment, odnosno za ovu godinu, dok se taj segment ne riješi, morate se malo strpiti, da nastavimo dalje s pripremama projektne dokumentacije koju smo uistinu evo po ovom izvještaju zakotrljali. Drago mi je da ministar kulture uistinu zna da je Splitsko-dalmatinska županija primarna županija u brizi za kulturno baštino na području cijele Republike Hrvatske, jer to je u konačnici pripada. Na tako malom i uskom prostoru
kulturna baština u ovoj Solinskoj prodolini vjerojatno se nigdje u svijetu ne može naći takva vrijednost. Specifičnost ove županije njena je bogata kulturna baština, istaknula je ministrica. Ono što je specifičnost ove županije je da je ona sigurno kao županija najbogatija kulturnom baštinom. Ima tri lokaliteta upisana na UNESCO-ov popis. Ona ima nesrazmjerno u odnosu na druge županije veliki broj i gradova i općina, više od 55 jedinica lokalne samouprave. Ona je prostorno izrazito raspršena, pa evo i činjenica da je to jedina županija za područje koje mi imamo tri konzervatorska odjela svjedoči koliki je intenzitet i bogatstvo kulturne baštine, i mi smo svjesni da koliko god ulažemo zapravo nikad neće biti dovoljno, međutim zato moramo utvrditi prioritete i u skladu s mogućnostima određivati se i dalje ulagati i obnavljati kulturnu baštinu zbog njene vrijednosti u prvom redu, zbog važnosti za zajednicu, a onda i zbog velikih potencijala u privlačenju turista. Uz župana sastanku su nazočili pročelnik kabineta župana Davor Pavić, te pročelnik upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Tomislav Đolić. Da ne bi svi događaj bili danas iz Splitsko-dalmatinske županije, odnosno da ne bi se ministri ministarstva se na jedan dan preselili u Split, pa Split bio događaj dana, Zagreb se pobrinuo da to tako ne bude. Ono što je bilo u Zagrebu danas točno u podne, to je predaja potpisa od strane Mosta koju su prikupili za svoju referendumsku inicijativu. Idemo sad u Zagreb vidjeti što je snimila naša TV ekipa. Danas smo u Hrvatski sabor kroz dvije referendumske inicijative donijeli potrebne potpise za održavanje referenduma. Jedna inicijativa, Odlučujemo zajedno, ima 410.533 potpisa. Druga inicijativa, Dosta je, ima 409.219 potpisa. Mislim da je time sasvim jasna poruka poslana vladi, pa i Ustavnom sudu, što ljudi u Hrvatskoj očekuju. Očekuju referendum. I ono što tražim od vlade, ne da molim, nego tražim, inzistiram, da u jednako, barem jednakom vremenu u kojem smo mi prebrojali potpise, prebroje potpise i iniciraju referendum. Smatramo da je trenutno došlo vrijeme da se COVID potvrde već sada ukinu, a ono što treba ostati je zaštita naših najranjivijih skupina građana, dakle testiranje ispred institucija u kojima se one nalaze, kao što su institucije koje se odnose na zdravstvenu skrb i skrb o starijima i nemoćnima. Dakle, prestanimo maltretirati hrvatske građane, prestanimo opterećivati zdravstveni sustav i prestanimo trošiti milijune, neka građani ostanu doma, neka odboluju u kućnoj atmosferi, a ukinimo COVID potvrde koje nisu epidemiološki učinkovite kao uvjet za ostvarivanje osnovnih ljudskih prava i pristup institucijama Republike Hrvatske. Procedura je sljedeća. Nakon što se napravi primopredaja, formirano jedno zajedničko povjerenstvo Hrvatskog sabora i referendumskih inicijativa. Dakle, nakon što se napravi primopredaja, uputit ću prema Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav zahtjev referendumskih inicijativa za održavanjem referenduma i zapisnik o primopredaji potpisa. Nakon toga će Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav održati sjednicu i uputiti plenarnoj sjednici jedan zaključak kojim će se od Vlade Republike Hrvatske zatražiti da utvrdi broj i vjerodostojnost potpisa. Kada to vlada učini, ona vraća natrag u sabor, predsjedniku Hrvatskog sabora, informaciju o tome postoji li dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma ili ne postoji. Ako ne postoji, onda je jasno, referenduma nema. Ako postoji, ponovo, kao predsjednik Hrvatskog sabora, šaljem Odboru za Ustav i politički sustav i poslovnik izvješće vlade o prikupljenim potpisima, i tada Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav može ili
uputiti plenarnoj sjednici zaključak da se provede referendum ili može uputiti zaključak plenarnoj sjednici da se od Ustavnog suda zatraži mišljenje jesu li referendumska pitanja u skladu s Ustavom. Nakon toga, ako je ovaj drugi scenarij, Ustavni sud ima rok od 30 dana odgovoriti jesu li referendumska pitanja u skladu sa Ustavom. Ako utvrdi da jesu, tada Hrvatski sabor raspisuje referendum, ako utvrdi da nisu, tada referenduma nema. Vrlo je teško predvidjeti što će se točno događati, bilo bi najbolje kada bi zaista bila točna ova procjena da omikronom pandemija COVID-19 završava i onda bi ne bismo samo ukinuli COVID potvrde, nego i sve ostale mjere s kojima živimo već evo, skoro 2 godine. Prije 29 godina započela je prva velika oslobodilačka akcija Hrvatska vojska Maslenica, kodnog naziva Gusar 93. Osim što je ova akcija preokrenula daljnji tijek ratovanja, ona je bila uvod u završne operacije Bljesak i Oluju. Mimohodom hrvatskih branitelja i predstavnika svih postrojbi ove velebne operacije Hrvatske vojske u Zadru je započelo obilježavanje prve napadajne akcije u Domovinskom ratu. Potom su položeni vijenci i zapaljene svijeće u mjestima zadarskog zaleđa gdje su se vodile žestoke bitke. Kod spomenika poginulim kunama u Kašiću počast su odali obitelji poginulih hrvatskih vitezova iz izaslanstva predsjednika vlade, sabora, županijski čelnici te na koncu i sudionici operacije uz brojne udruge proistekle iz Domovinskog rata. Iste delegacije potom su odali počast i poginulim pripadnicima 4. gardijske brigade u Zelenom hrastu kod Islama Latinskog. Svečanost je nazočio kako i priči on događaju ministar hrvatskih branitelja. 29 godina od pobjede Hrvatske vojske i policije, prije svega poglavito u ove dane iskazujemo neizmjernu zahvalu i poštovanje obiteljima koje su izgubile svoje sinove u operaciji Maslenica kao i svima u Domovinskom ratu. Isto tako svim sudionicima operacije Maslenica. Maslenica je bila prekretnica u Domovinskom ratu sa izrazito velikim značenjem. Možda ponajviše uz sva ona taktička postignuća koja su bila važna, odmicanje neprijatelja od Zadra, stvaranje pretpostavki za provedbu operacije Oluja, za posjedanje dominantnih pozicija na Velebitu, ali u svjetlu ohrabrenja hrvatskoga naroda da posjedujemo sposobnost da ćemo se osloboditi uslijed velikosrpske agresije, da ćemo izići na državnu granicu i svaki pedalj naše zemlje osloboditi. Jasno smo odaslali poruku cijelom svijetu, a na poseban način agresorima da ćemo, ukoliko se ne povuku, silom osloboditi svoju zemlju. To smo na kraju učinili. I zato je važno obilježavati obljetnice, zato je važno nikad ne zaboraviti žrtvu hrvatskih branitelja, našu veličanstvenu pobjedu u Domovinskom ratu, jer Domovinski rat je najsnažniji kamen temelja samostalne i suverene Republike Hrvatske. Prošla su gotovo 3 desetljeća, a kao da je jučer bilo, prisjeća se sudionik operacije, danas do predsjednik udruge veterana Splitskih pauka. Pa kao da je bilo jučer, evo malo sam obišao ovdje okolna ova mjesta, znači Islam Latinski, Grčki, Kašić, Lagiće, Smilčić i ono, jednostavno sjećanje se vratu se u ono vrijeme prije 29 godina na ovo mjesto i sa ponosom se sjetim, a s tugom isto s ponosom što smo tad oslobodili ovi prekinuti dio hrvatske domovine i što smo dali vjeru i nadu hrvatskome narodu da ćemo osloboditi i ostatak okupiranih dijelova hrvatske domovine. Akcija Maslenica je jedna od najvažnijih vojno-redarstvenih operacija u vrijeme 93. godine, zato jer smo tad 4. gardijska brigada djeluje kao jedna cjelina, kao cijela brigada, dotad nikad nije djelovala i sve ostale postrojbe hrvatske vojske, 4. gardijska na glavnom pravcu napada sa svojim snagama i bilo je hladno, bilo je gadno, nažalost puno je naših prijatelja poginulo, ostavilo je život, ali oslobodili smo i pokazali smo svima da ćemo konačni cilj, znači Oluja, osloboditi sve okupirane dijelove Hrvatske.
Na koncu svečanosti položeni su vijenci zapaljene svijeće kroz spomen obilježja na starom Masleničkom mostu. Ovom vojnom operacijom oslobođena su 92 kvadratna kilometra teritorija te stvorena pretpostavka za ponovno prometno povezivanje juga i sjevera naše domovine. U tri dana je oslobođeno 15 hrvatskih sela, deblokiran je Zadar, oslobođene su strateške točke kao što su Novsko i Masleničko Ždrilo, zrakoplovna baza Zemunik i zračna luka Zadar. Do konca ožujka u neprijateljskim djelovanjima na zadarskom teritoriju poginulo je 127 hrvatskih branitelja. Otoci Brač i Šolta trebali bi biti povezani prvim podmorskim tunelom na Jadranu. Velika je to vijest za ova dva susjeda, ali i ostatak zemlje. Projekt podmorskog tunela Šolta-Brač. Definitivno san veliki. A kako za sada informacije stoje, san ne bi trebao ostati tek jedna obična želja, već realnost, istaknuo je načelnik općine Šolta Nikola Cesić-Karuzić. Pa gledajte, vijest je onako bombastično i jeste, međutim nije neostvarivo. U kojem vremenu će se dogoditi, ovisi od niza tih faktora. Prvo, jednim demokratskim putem treba čuti i naše Šoltane i čuti Bračane koliko ih to interesira, šta donosi povezivanje, a šta će izgubiti povezivanje, kako jedni, tako i drugi. Moje mišljenje, to je subjektivno, ja ću reći da bi Šolta puno toga dobija bi i Brač, ali Šolta, s obzirom da vi na Braču imate aerodrom, ne biste trebali biti vezani sa brodom trajektona, nego idete na aerodrom tamo. Imate Supetar je najbolje povezana luka sa Splitom, imate liti po 20 trajekata, to po noća vozi trajekt, znači svako doba možete postati Šolti i doći na Šoltu. Imate nekoliko srednjih škola, mi nemamo ni jednu na otoku Šolti. Razvoj gospodarstva na Braču je puno ispred nas. Evo, niz, možete naći niz onosti zbog kojih bi Šolti bio interes. Jasno da bi interes i Braču. Prednosti su velike, složili bi se Šoltani. Od pristupa Bračkom aerodromu, bračkim srednjim školama, pa sve do teme razvoja poljoprivrede i turističke slike. Ja se ne zalažem, spoji se s kopnom, jer onda otok gubi svoj smisao. Međutim, dva otoka poveze i uvi se svi zalažemo za to, ajmo povezati otoke. Ne možete ih povezati trajektom kad je mali broj putnika i nije to održivo. Ovo bi bila jedna odlična investicija koja ne bi opterećivala ništa proračun općine Šolta, niti proračun općine Milna Brača, i nego ima evropskih sredstava za koje bi mogli povući u ovom realnom vremenu iz ovog programa do 2027. godine i vrlo mali udio bi bio Republike Hrvatske u tome, negdje 10%. Evo. Tako da to je interesantno i gledajte, prvi korak koji je napravljen da je prošlo u županijskom planu Splitsko-dalmatinske županije, da je to ucrtano. Što još Šolta dobije s time? Znači, Hrvatske ceste jednostavno ne bi se zaustavile na Šolti, nego bi produžila se Hrvatska cesta preko Brača. Evo, to je jedan značajan i bio bi pokretač razvoja samog otoka Šolta. Evo. Velika je ovo vijest u vremenu kada mislimo da nedostaje pozitivnih, poticajnih tema. Načelnik je opisao kakva atmosfera trenutno vlada na otoku. Pa gledajte, virus je opasan, dileme nema, uvijek kažem ima i na Šolti, kao što je u čitavom Hrvatskom, pogotovo u Splitsko-dalmatinskom županiji, prednjačimo pred drugim županijama, i jasno da ljudi kolaju, odlaze, dolaze, iako je sad najmanji broj ljudi na Šolti, jer evo, neka je mrtva sezona, međutim svaki dan imate dvoje, troje, pa ne jedno, pa pet, pa to se provlači, ali ja bih rekao ono što je bitno, što smo mi osigurali prije nego mnogi drugi u Hrvatskom, a to je zahvaljujući našem suradnji općine Šolta, Domom zdravlja i Zavodom u Splitu, da mi svaki drugi dan radimo za naše Šoltane testiranje na otoku Šolti. I evo, zadnje vrijeme, svaku mjesec i nešto, radimo cijepljenje. S ponosom se ističe kvalitetna organizacija zdravstvenih redova na otoku Šolti. Pa bi samo napomenija da smo zadnji put imali 207 osoba koji su došli cijepiti u jedan dan, jer organiziramo to preko Zavoda i Doma zdravlja da to bude na Šolti, da oni ne putuju u Split.
I drugo, ne čeka se u nas po 7 dana, nego svaki drugi dan je testiranje, imamo rezultate i evo, to je jedan iskorak i to je dobro za naše Šoltane. Brinemo se za njih, brinut ćemo se i više i uvijek apeliram, poštujte sve ono što su stožari donijeli od našeg regionalnog do županijskog do nacionalnog. Nosimo maske, držimo distance, smanjujemo koliko je moguće druženja, ne bili doprinijeli šta manje oboljenju i manjom pritisku na naš zdravstveni sustav, pogotovo na bolnici. I dalje vrijedi ona, čuvajmo jedni druge, budimo odgovorni. Također očekujemo velike infrastrukturne promjene i vijesti s naših otoka. U protekloj godini od 1. siječnja do 31. prosinca Gradsko društvo Crvenog križa Korčula provodilo je program prijevoz osoba treće životne dobi. U sklopu programa ponuđena je osobama treće životne dobi koja žive na otoku Korčuli usluga prijevoza za odlazak u nabavku kod liječnika i u ljekarnu. Osim osoba treće životne dobi 65 godina i više, u ovaj program uključeni su i korisnici koji žive u samačkim staračkim kućanstvima i osobe niskog socioekonomskog statusa. Ovaj program koristilo je 80 korisnika sa područja otoka Korčule. Za potrebe korisnika programa obavljeno je ukupno 750 usluga prijevoza liječniku, odlaska u ljekarnu te u nabavku. Omogućavanjem usluge prijevoza osobama treće životne dobi te osobama koje žive u samačkim staračkim kućanstvima i osobama niskog socioekonomskog statusa, olakšano im je svakodnevno obavljanje raznih aktivnosti te bolja mobilnost. Program se nastavlja i u 2022. godini. Partneri na ovom projektu su Centar za socijalnu skrb Korčula, grad Korčula, općine Lumbarda, Smokvica, Blato i Vela Luka. Projekt je financiran sredstvima od strane Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u svrhu provedbe dvogodišnjeg programa usmjerenog unapređenju kvalitete života i zaštite prava starijih osoba za 2021. te 2022. godinu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas u većini krajeva pretežno sunčano, a na zapadu prestanak oborine i razvedravanje, osobito prema večeri. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature: Split 6, Kaštela 7, Metković 6, Makarska 6, Omiš 6, Hvar 6, Supetar 7, Vis 8, Trogir 7, Sinj 3, Vrgorac 3 i Zagreb 7 stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, a u unutrašnjosti od sredine dana povremeno umjerena i povećana na oblaka, na Jadranu mjestimice umjerena bura. Prognoza za sljedeća tri dana. Od srijede će na oblaka biti promjenjiva i temperatura zraka postupno će rasti. Očekivane temperature: u utorak jutarnja 1, dnevna 8, u srijedu jutarnja 2, dnevna 11, a u četvrtak jutarnja 4, dok će dnevna biti 12 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Prolazno više oblaka očekuje se u petak, kada će ponegdje pasti malo kiše, u gorju i snijeg, no sjeverni Jadran uglavnom suh. Na Jadranu noću slab do umjeren burin, a danju sjeverozapadnjak. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Hajduk je u drugoj pripremnoj utakmici odigrao 1-1 s Veležom na Poljudu. Jedini pogodak za Hajduk postigao je Marko Livaja.
Jeli su imali niz prilika na samom otvaranju susreta, međutim u vodstvo su stigli tek u 59. minuti kada je Marko Livaja zatresao mrežu gostiju iz Mostara nakon asistencije Lukasa Grgića. Gosti su do izjednačenja stigli pred sam kraj utakmice, točnije u 89. minuti, a zabio je Omar Pršeš. Puno su otvorenije igrali nego prethodni protivnik Široki, nisu se bojali izlaziti iz obrane, igrali su dosta napadački, dosta su nas visoko pritiskali i to je učinilo utakmicu zanimljivom i otvorenom i s jedne i s druge strane. Istina da smo mi mogli ubiti utakmicu u prvih 5 minuta sa Stipinim šansama, ali nismo, poslije se to malo izjednačilo, ali opet kažem, dobar sparing meč sa Veležom koja je dobra ekipa. I sam pokazatelj da nema puno ozljeda je znak da se dobro radi, studiozno, pravilno, tako da trebamo nastaviti. Umora ima, prisutan je, ali to tako treba biti u ovom periodu i mislim da ćemo iz toga izaći samo spremni. Za manje od 10 dana čeka nas i prva prvenstvena utakmica, Šibenik na Šubičevcu. To je taj mali mini dalmatinski derbi koji je uvijek tvrd, uvijek neugodan. Šibenik je dobra ekipa, pokazao ove sezone već dosta puta da može igrati protiv jačih protivnika od sebe. Tako da ako mi budemo pravi, mi ćemo odrediti smjer utakmice i nadam se odnijeti kući 3 boda. Hajduk posljednju pripremnu utakmicu igra utorak od 14:30, kad će im suparnik na Poljudu biti Momčad Varaždina. U sklopu 17. kola regionalne ABA lige košarkaši Splita večeras gostuju kod studentskog centra Derbi u Podgorici. Susret je najavio trener žutih Srđan Subotić. Nakon pobjede protiv Osijeka u domaćem prvenstvu, pred žutima je novi izazov u ABA ligi. Pa izuzetno bitna utakmica i za njih sigurno su nam u neku ruku i dužnici od onog prvog dijela kad smo imali utakmicu u produžetku rukama i propustili smo svoju priliku da ostvarimo važnu pobjedu, tako da vjerujem da ćemo dati sve od sebe da se revanširamo, iako znamo da su izuzetno dobra ekipa, pogotovo na svom terenu, čvrsti su, snažni i morat ćemo odgovoriti na njihovu agresivnost, zaustaviti skok i lagane poene da bi mogli tražiti nešto više. A evo, bitno je bilo da odigramo i ovu utakmicu, da malo osjetimo i ritam utakmice. 1-2 treninga, sigurno da nismo još u nekoj optimalnoj formi, ali vidi se da idemo prema gore i da ćemo, nadam se, šta prije doći na onaj nivo na kojem smo bili protiv Zvezde. Susret derbija i Splita počinje u 21 sat. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!